Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan. Ako vam se čini da ovaj naš okoliš, tu ovaj stol pa scena iza nas nije sasvim isto onome što ste do sad imali priliku vidjeti, onda vas oči ne varaju, to je zaista tako. Hrvatska televizija je ušla u nekoliko novih projekata i neke stare emisije se sele iz prostora u prostor, tako su je evo i nas preselili u jedan novi studio, u novu scenografiju, ali nadam se da nas to neće omesti u našoj međusobnoj komunikaciji, a neće sigurno smetati ni vas, doktor Krpan. Docent doktor Dalibor Krpan je naš današnji gost, a razgovarat ćemo o tijelo vježbi u očuvanju zdravlja. I na to odmah moram reći, potakao nas je zapravo svjetski dan Taijiquan koji je ovih dana obilježen svuda u svijetu, posebice u Kini, masovnim demonstracijama i vježbanjem, onako kako smo to ponekad i već vidjeli na malom ekranu kad Kinezi u velikom broju vježbaju neke vježbe. Naravno da smo i mi pozvali u goste neke vježbače, da tako kažem, i pobornike Taijiquana koji će nas informirati o tome kako Taijiqi utječe na zdravlje. Dakle, njegove terapeutske učinke. Prije toga, to taekwondo i, pa i Taijiquan i slične vještine imaju, to je taj, nazovimo ga, mentalni kontakt sa pokretom, kontrola pokreta, što je također vrlo bitno kod bolesti kao što su osteoporoza i opće bolesti sustava kretanja. Pa je i to nešto što sam iskoristio iz taekwondoa i sve je trebalo ukomponirati u jedan sustav vježbi koji će biti pristupačan, lako pamtljiv i lako izvodiv. I zato sam napravio dva zapravo vida tedo tjelovježbi. Jedan se provodi kod kuće, jedan je zapravo dizajniran za kućnu primjenu u obliku 13 jednostavnih vježbi koje se rade sjedeći i mi zapravo pacijente educiramo u sklopu našeg savjetovališta za osteoporozu, a drugi se radi kao vođeni trening u okviru, danas to radimo u okviru taekwondo kluba Jastreb. Iako smo počeli evo intenzivno razgovarati o tome što vi radite i što ste vi uveli kao jednu metodu, da kažemo pomoću metodu u liječenju osteoporoze i uopće u stjecanju fizičke kondicije, održavanju zdravlja, ja vas naravno moram pitati, znate li nešto o Taijiquanu koji sam spomenula na početku i koja nam je na neki način i bio motiv za ovu emisiju, jer sam htjela da se naši gledatelji malo podrobnije upoznaju s tom vještinom. Kakva je to vještina? To je kineska vještina, je li tako? Taijiquan je tradicionalna kineska tjelovježba, vrlo popularna i raširena u Kini, pa i u drugim dijelovima svijeta, gdje god Kinezi žive, a oni žive na svim kontinentima, koja ima prije svega za značajku relaksirajuće pokrete određenim formama i taj intenzivan mentalni kontakt s pokretom. Ja sam neki principe koje sam spomenuo, koje ima i taekwondo, ima i taiji. Kod taijiquana nema kontrakcija mišića. Ali sigurno je da ta tjelovježba dobro djeluje na zdravlje. Postoje danas i ozbiljne studije koje u tom smislu to potvrđuju. Ta tjelovježba djeluje relaksirajuće. Možda i zato jer čovjek je zapravo tijekom tjelovježbe se bavi sam sa sobom. To je možda teško objasniti našoj civilizaciji, ali to je svojevrsni pogled u sam u sebe, pogled u svoju vlastitu dušu kroz pokret. I s druge strane, ona je korisna za tetive, za muskulaturu i za koordinaciju pokreta i motoriku. Mi ćemo to sada i pokazati, međutim, prije nego što krenemo u to upoznavanje s Taijiquanom, htjela sam vas zapravo